Međutim, ono što je bitno upozoriti da se na širem planu, temeljem onih ovlasti koje ima gradonačelnik, u našim kulturnim ustanovama produžava zapravo ta politika klijentelizma, samo što nova klijentela sada ima, naravno, ideološki predznak platforme koja trenutno vodi grad Zagreb. U primjer za to je u medijima pozdravljen izbor nove ravnateljice Muzeja suvremene umjetnosti, koja ima zavidnu kustosku biografiju, međutim postavljam pitanje zbog čega u našem hrvatskom prostoru nije moguće bilo pronaći osobu povjesničara umjetnosti koji bi mogao, dakle, voditi naš muzej. Postavljam pitanje koja je zapravo prava pozadina izbora nove ravnateljice Muzeja suvremene umjetnosti. Po onome kako vidim što se događa u kulturi, dakle, ulazi na mala vrata, a ne bih mogla zapravo reći da je Muzej suvremene umjetnosti mala, da su to mala vrata, dakle, ulaze i na mala i na velika vrata akteri civilnog društva, bliski platformi Možemo, i to će imati jednu sasvim drugu sliku programskom smislu u našim kulturnim institucijama. Dakle, na samoj skupštini se na ovoj sjednici u području kulture ne događa ništa, što također smatramo zapravo velikim propustom, jer se sustavno ne događa ništa u smislu promjene koncepcije funkcioniranja naše kulture,